Obzirom da je miš nezaobilazna alatka u skoro svakoj aplikaciji, sada vam želim dati smjernice po pitanju tipki vašeg miša. Krenut ćemo redom od najčešće korištene tipke, a to je lijeva. U AutoCAD-u lijevi klik, to jest lijeva tipka, vam omogućava selekciju. Za primjer ću doći iznad jedne linije svog ovog crteža i na primjer kliknut ću iznad ove linije lijevim klikom. Primijetite, sada sam odabrao, selektovao sam ovu liniju. Sada to mogu isto da uradim na primjer sa ovim žutim linijama, to jest sa kotama, doći ću iznad jedne kote i kliknut ću na ovu kotu. To jest selektovao sam sada svoju liniju i svoju kotu. Doći ću sada isto tako na jezičak Home, panel Modify i primijetite sada ovu ikonicu ovdje Erase. Kliknut ću lijevim klikom na ovu ikonicu Erase. I primijetite sada sa ovog mog crteža su nestala dva selektovana objekta. To jest, bilo da kliknem lijevim klikom u ovaj model space gdje sam selektovao svoje objekte ili da kliknem lijevim klikom na ovaj svoj gore ikonicu Erase, znači uvijek je u pitanju selekcija ukoliko kliknem lijevim klikom. Znači, lijevi klik vam omogućava selekciju, bilo da su u pitanju dijelovi vaše geometrije, ikonice na pojedinim jezicima ili neka opcija u menijima. No što se tiče desne tipke miša ili desnog klika, on vam u AutoCAD-u otvara takozvani context sensitive menu. Dakle, ovisno od toga gdje kliknete desnom tipkom, dobivate drugačiji priručni izbornik, to jest menu. Doći ću u ovom slučaju iznad svog crteža bilo gdje i kliknut ću desni klik. I primijetite, sad sam dobio odgovarajući izbornik sa odgovarajućim sadržajem, no ja ću sad udariti Escape da ovo zatvorim opet. Primijetite šta sam rekao, context sensitive menu. Dakle, ovaj priručni izbornik će se mijenjati u ovisnosti toga gdje i kada kliknete na odgovarajuću površinu AutoCAD-u. Doći ću zato iznad komande linije i kliknut ću desni klik. I primijetite, sada je skroz drugačiji sadržaj, skroz drugačiji izbornik koji mi se otvorio. Opet ću udariti Escape na svojoj tastaturi i doći ću da selektujem, na primjer, jednu kotu, znači ovu žutu liniju. I sada, kada sam nju selektovao, to je kliknuo sam lijevim klikom, kliknut ću sada desnim klikom. Primijete, sada mi je skroz drugačiji, znači opet sadržaj, kažem context sensitive, u ovisnosti od toga gdje i kada kliknete na odgovarajući dio vašeg AutoCAD-ovog prozora, odnosno AutoCAD-ovog radnog sučelja, dobit ćete odgovarajući priručni menu. Opet ću udariti Escape dva puta, prvo ću udariti Escape da zatvorim onaj svoj priručni menu, potom se udara još jednom Escape da deselektujem, to jest opet da imam slobodu rukovanja. Primijetite, dole AutoCAD kaže command dvije tačke, to je spreman je i očekuje dalje vaše komande. Znači, da rezimiramo, lijevi klik u AutoCAD-u vam omogućava selekcije, a desni vam otvara menu, to jest priručni izbornik. Ovo će vam uskoro postati druga priroda, tako da ne brinite ništa, sve dolazi sa radom. No sada kada smo pokazali šta znači lijevi i desni klik u AutoCAD-u, moramo da prikažem najvažnije stvari, a to je kako da manipulišete sa njim crtežom u AutoCAD-u, kako da se krećete u ravni i kako da približavate odgovarajuće dijelove vašeg crteža. U cilju toga ja ću otvoriti još jedan crtež na već prikazan način, doći ću na Quick Access Toolbar, kliknut ću ikonicu Open, otvorit će mi se moj dijaloški okvir Select File i odabrat ću ovaj crtež kućetina. Kliknut ću dva puta ili jedan put da selektujem i kliknut ću na Open. Otvorio se moj crtež i kao što vidite, znači crteži u AutoCAD-u nam mogu doći u svim veličinama. Možemo da radimo počev od jednog malog mašinskog dijela, pa sve do jednog cijelog, u ovom slučaju jedne cijele kuće, kao što je ova, i sve to imamo na raspolaganju na našem ekranu. E sad mi moramo da naučimo komande Pan i komandu Zoom, da jednostavno približavamo naše pojedine dijelove crteža koji su nam od interesa ili da jednostavno se pomjeramo u ravnu. Pri ovome je bitno napomenuti da ja koristim miš sa trećom funkcionalnom tipkom, to jest sa točkom, sa kojim se vrlo jednostavno može zoomirati pojedini dio crteža. Recimo da mene na primjer zanimaju detalji koji su vezani za ovaj dio ovdje, WC2 gdje piše, znači doći ću sa svojim kursorom na to područje i sam ću sada da okrećem svoj točak od sebe prema ekranu, to jest okretat ću ga naprijed i tako približavam pojedini dio koji me zanima. Ukoliko želim da se udaljim iz ovog dijela, samo ću u suprotnom smjeru da okrećem svoj točak. Trebate primijetiti da se uvećavanje dešava u odnosu na položaj vašeg kursora. Ako recimo sada želim da uvećam ovaj dio spavača 2, onda moram doći sa svojim kursorom na to područje i onda da okrećem točak opet od sebe prema ekranu, to jest da ga okrećem naprijed da bi se približio ovaj dio. Ja ću se sad opet udaljiti iz crteža, no da se pokrećete u ravni vašeg crteža, onda samo držite stisnut vaš točak, jer primijetite,
Vaš točak je treća funkcionalna tipka. Ukoliko ga držite stisnutim, onda će vam se kursor pretvoriti u vidu jednog malog, sad će biti u vidu jedne male šake, što znači sad se možete pomjerati u ravni vašeg crteža, gdje već hoćete. Primijetite jednu stvar, da vi zapravo ne pomjerate vašu geometriju, nego vi samo mijenjate tačku gledišta na tu geometriju. Sama geometrija ostaje tamo gdje je bila. Kada završite pokretanje u odgovarajućem dijelu koji vas zanima, samo pustite vašu funkcionalnu tipku. No, recimo da nemate treću funkcionalnu tipku ili vam se miš pokvario, što je česta praksa, onda jednostavno dođete na Model Space okruženje, desni klik, otvara vam se priručni izbornik i odaberete pen ili zoom, ovisno toga šta vam treba. Kliknete na pen i vidite, sad vam se pretvorio vaš kursor u šaku i sad opet možete da se pomirate držajući samo stisnut lijevi klik vašeg miša. Izlazite sa Escape i recimo da vam treba zoomiranje, desni klik opet, zoom, i sada se zoomirate tako što držite stisnut lijevi klik i idete od sebe prema ekranu, a ukoliko želite da izađete iz ravne crteža, idete od ekrana prema sebi, znači suprotno. Kada završite, udaljite samo Escape i to je to. No, recimo da mene još zanima jedna stvar, a to je ovaj dio ovdje na dijelu spavača. Isto tako zoomu možete pristupiti preko tastature. Ukoliko samo udarite Z u komandnu liniju, potvrdite sa Enter, AutoCAD će vas pitati Specify Corner of Window, Enter Scale Factor. Odaberete sam jedan pravougaonik koji treba da zoomirate, znači klik ću otprilike ovdje, držim stisnut lijevi klik i odaberem, evo ovdje, na primjer, ovaj kraj. Ja ću sada kliknuti opet i vidite, sad mi je AutoCAD zoomirao ovaj dio. Primijetite ovdje, imam na ovom dijelu, ja ću se sada pomjeriti u ravni držeći stisnut svoj točak i imam, jel tako, ovdje nekakav detalj, to je upravo od malo prije ono, viđeno moje, jel tako, moj Game Boy koji smo malo prije imali otvoreno, ja ću sada da zoomiram i ako zoomiram na ekran ovoga, upravo je to opet još jedan moj plan koji sam upravo imao otvoren i ako ja dalje zoomiram, vidjet ću da mi se moje linije uvijek poprilično dobro prikazuju. Ovdje želim sam da napomenem jednu stvar, da je AutoCAD vektorska aplikacija, to jest AutoCAD stalno preračunava sve objekte koje ima, znači linije, lukove, krugove, i stalno ih preračunava u vidu matematskih jednačina. No, ovo ima svoje prednosti i nedostatke. Kada jednostavno dođete do kraja sa računarskim kapacitetima, onda AutoCAD izbacuje sljedeće stvari. Pogledajte ove detalje dole. Ovi moji lukovi bi trebali da izgledaju okruglo, međutim oni su sada kockasti. Jednostavno, kada istrošite računarske kapacitete, AutoCAD onda žrtvuje vizualni prikaz vaše grafike da bi jednostavno mogao dalje u pozadini da radi. Ovo će se i dalje, da se razumijemo, i dalje će se dobro printati, no međutim jednostavno nije više izgled onakav kakav bi trebao da bude. Tada je potrebno da koristite komandu regen, to jest regeneration, da jednostavno osvježite AutoCAD. Zato regeneration nemate ni jednu ikonicu, nego jednostavno morate da kucate skraćenicu RE u komandu tastaturu i udarite Enter. I onda se AutoCAD regenerisao, to jest sada je opet geometrija onakva kakva treba da bude. Ja ću sada da izađem iz ravne svoga crteža. Malo ću se opet, još ću se udaljavati i primijetite jednu stvar, barem se meni dešava, vjerojatno i vama ukoliko ste otvorili isti crtež. Ja želim da se udaljavam, no primijetite u donjem lijevom uglu šta piše na statusnoj liniji Already zoomed out as far as possible. Ukoliko se sada želite pomjerati u ravni crteža, isto tako ćete na neke strane imate ograničenja, to jest kao da udirate u nekakvu vrstu zida, opet AutoCAD kaže Already zoomed out as far as possible. Potrebno je ponovo udariti RE u tastaturi, potvrditi za Enterom i sada se možete pomjerati u odgovarajućim dijelom. Znači, regeneration, kad vam jednostavno zaštopa AutoCAD nije u kvaru, jednostavno treba ga regenerisati, to jest osvježiti. I još jednu korisnu stvar da vam pokažem za kraj, a to je ukoliko, znači, želite pregled kratak svog crteža što imate, dva puta samo udarite u točak. Znači, dva puta kliknete na točak i onda vam se prikaže cijeli crtež onako da stane na vaš ekran. Svim ovim spomenutim komandama mogli ste pristupiti preko zička View i onda biste imali odgovarajuće panele na kojima su se nalaze sve ove stvari koje smo prikazivali. Sa ovim što smo sada prikazali, postaćete maksimalno efikasni i treba da koristite zoom i pen u bilo koje vrijeme kad god možete.